Posjetitelji Cresa žele doznati nešto više o bjeloglavim supovima koji na njemu obitavaju, a od jučer imaju prilike uživati i u novom izložbenom prostoru Centra za posjetitelje i oporavilišta u Belom, u kojem će te informacije moći i dobiti. Projekt realizacije Centra za posjetitelje Beli sufinanciran je sredstvima Primorsko-goranske županije, javne ustanove priroda, grada Cresa i Ministarstva turizma Republike Hrvatske. Priča o bjeloglavim supovima ovdje u Belom na otoku Cresu je priča o tome čemu služi županija. Županijska škola, devastirana, zatvorena, propala bi. Doktor Sušić je otišao, priča o supovima mora ostati. I udahnuli smo novi život ovoj školi, Nedeljski centar o bjeloglavim supovima, etno zbirka, priča o Cresu, priča o Belom, priča o našoj kulturnoj, povijesnoj i prirodnoj baštini i priča o turizmu i životu na otoku Cresu. U centar županije uložila 4 milijuna kuna. U potpunosti je sanirana zgrada, ugrađene nove instalacije, uređena unutrašnjost te izgrađena nova letnica, volijera za oporavak supova, a grad Cres sudjelovao je s 560 tisuća kuna. Svi smo mi partneri u ovome projektu. Današnji postavi koji su prezentirani javnosti uređeni su sredstvima Ministarstva turizma. Otok Cres brendira se kao ekološki otok. Na ovoj izložbi prezentira se suživot čovjeka i prirode. Time priroda zapravo postaje pokretačem društvenog i gospodarskog razvitka, na što smo posebno ponosni. Bjeloglavi supovi su ptice grabljivice koje pripadaju skupini strvinara. Jedne su od najvećih ptica koje lete. Na otoku Cresu u tijeku je prebrojavanje gnijezda i do sada je potvrđeno da ih ima tamo 105. Novi stalni službeni postav u Belom ima brojne interaktivne sadržaje. Može se doznati naravno sve o bjeloglavim supovima, od njihovog izlijeganja iz jajeta pa do posljednjih dana života kada se vraćaju na naš stres. Može se isto tako doznati o suživotu supova sa lokalnim stanovništvom i kroz prikaz života bjeloglavih supova, ali i kroz prikaz etnografske baštine koja je usko povezana sa ovčarstvom. A u hodniku je postavljena priča o biološkoj raznolikosti otoka Cresa. U sklopu centra nalazi se i oporavilište za supove i u proteklih godinu dana 5 ih je uspješno oporavljeno i pušteno u prirodu. Trenutno su u letnici smješteni trogodišnji roko i godinu star travanj. Njih možete promatrati u sklopu izložbenog postova, ne uznemirujući ih. Centar za posjetitelje i oporavilište za bjeloglave supove Beli može se posjetiti svakodnevno, a ulaznica za djecu je 10, a za odrasle 25 kuna.